Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre, drage studentice i studenti. Danas u srijedu pozdravljam vas ovdje ispred jedne kapelice. Ovdje je opet sam u Đakovštini, malo na pola puta između Đakova i Dragotina, i tu je podignuta jedna kapelica svetome Ricardu Pampuriju. Riječ je o jednom svecu koji nije toliko poznat, ali je važan jer je zaštitnik i u ovo naše vrijeme aktualan, možemo reći, jer je zaštitnik liječnika, bolesničkog osoblja i bolesnika. Naime, sveti Ricardo Pampuri živio je u Italiji sa 19. na 20. stoljeće i bio je liječnik, a toliko je predan bio svojim pacijentima da su ga zvali liječnik dobročinitelj. No uz to je bio nošen i vjerom, kasnije odlazi u red braće bolničara i evo cijeli svoj život je posvetio liječenju ljudi, liječenju bolesnih, i evo crkva ga časti upravo kao zaštitnika bolesnika i liječnika. Oprostite ako malo bude puhalo, ovdje je vjetrovito, pa ako se slabije čuje nemojte zamjeriti. Dakle, želimo danas, pogotovo u ovo doba i korone virusa, želimo zahvaliti i dragom Bogu, evo i moliti onda svetog Ricarda za naše liječnike, bolesničko osoblje, medicinske djelatnike, pa i za naše bolesnike koji ovih dana na poseban način su izloženi. Nekih čuva sveti Ricardo i nekih prati Božji blagoslov. A danas je, draga braćo i sestre, i predivna misao koju susrećemo u evanđelju. To su misli Isusove koji prenosi sveti Ivan, evanđelista, koji kaže ovako: Bog je tako ljubio svijet da nam je dao svoga sina jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego ima život vječni. Možemo reći da je u ovim riječima zgusnuto, sintetizirano ono najbitnije u kršćanstvu, bit kršćanstva. Bog je ljubav. I toliko je ljubavi u sebi, a onda i prema čovjeku i prema svijetu, da ne želi da itko propadne, nego da ima život vječni. I zato daje svoga sina koji je vrhunski izričaj ljubavi. Bog daje sebe za nas ljude, žrtvuje se, umire na križu da bi poništio grijeh, zlo, smrt i da bi nas spasio. Dakle, draga braćo i sestre, tko vjeruje u Isusa Krista, tko vjeruje u njega, već sad ima život vječni. Već sada i ne osuđuje se, kako kaže danas evanđelist Ivan, tko vjeruje ne osuđuje se, nego otvara mu se život vječni. I tu je, možemo reći, bit kršćanstva, upravo ono po čemu se kršćanstvo i razlikuje od svih drugih religija. Po tome što jasno i snažno govori o Bogu koji je ljubav, odnosno Bog sam se očituje u svome sinu kao neizmjerna ljubav za svijet i čovjeka. I onaj koji u njega vjeruje, već sad je po vjeri spašen. To sam neki dan također rekao. Spasenje i vječni život nije tek neka daleka budućnost, nego ono postaje sad već predokus, sad već djelatno za onoga ko vjeruje. Ko vjeruje, braćo i sestre, vi i ja, po vjeri već sada uranjamo u Božje spasenje, već sad postajemo dionici vječnog života, već sad smo dionici zajedništva s Bogom, sada i ovdje po vjeri. I zato smo pozvani na vjeru kao ono unutarnje pouzdanje u Boga, vjeru kao unutarnji čin predanja u Bogu. Pa onda i kada spavamo i bdijemo, i kada odmaramo i kada radimo, i kada molimo i kada ne molimo, mi smo u Bogu i s Bogom. Po vjeri i po činu vjere. Tada vjera postaje stil života. To je, vidite, bit vjere. To je bit kršćanstva. A onda naravno i iz tog proizlaze i trebaju proizaći i dijela ljubavi, konkretna dijela u kojima se vjera očituje, kako nas i sveti Jakov poučava da upravo dijela i vjera uvijek idu zajedno. Draga braćo i sestre, evo, Bog je tako ljubio svijet da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. I evo, pozvani smo na tu vjeru, pa evo i danas iz ove, još jednom kažem, predivne đakovačke prirode i Đakovštine, koju toliko volim i koja mi je toliko draga, sve vas iskreno pozdravljam i evo nek nas prati zaštita i zagovor svetog Ricarda Pampurija, osobito naše liječnike, medicinske sestre, naše bolesnike, nek nas prati zagovor blažene nebeske Marije, naše majke Marije, i naravno blagoslov trojedinoga Boga. Svako dobro i do sutra, od srca pozdrav.